Nalazimo se u gornjem Vakufu, ispred džamije Mehmed Bega Stočanina, utemeljitelja gornjeg Vakufa i utemeljitelja džamije na ovome mjestu. Naravno, ova džamija koju sada vidimo je otvorena kasnije. Vidimo da je to novi, moderni stil. Ova je džamija otvorena 1971. čini mi se godine. I evo kako sada ona izgleda. Evo, još jedan pogled na džamiju. Dakle, arhitektonski vrlo interesantna kupola ili kube koji je baš karakteristično. I kažu da je nemusliman projektovao ovu džamiju i da je u stvari pokušao vjerovatno da napravi neki spoj između tih sakralnih objekata, kršćanski i evo konkretno džamije, što je onako baš interesantno. U svakom slučaju jedna lijepa džamija koju je vrijedno onako posjetiti, vidjeti kako izgleda. Unutrašnjost čaršijske džamije